Usred istinski suhe ravnice drevne Mezopotamije postojala je mala zajednica koja je postupno postala središte moći, religije, zakona i trgovine. Ovaj grad je Babilon, smješten blizu rijeke Eufrat na području današnjeg Iraka. Babilon nije odmah postao veliki grad. Prije nego što je postao poznat po velikim hramovima, visokim zidinama i moćnim kraljevima, Babilon je bio samo mali grad, okružen starijim i utjecajnijim gradovima. Na području Babilona postojala je zajednica još krajem 4. tisućljeća prve krš, ali malo se zna o njegovoj najranijoj fazi. Ime Babilona pojavljuje se u pisanim zapisima tek tijekom slabljenja Akadskog carstva, velikog kraljevstva koje je osnovao Sargon Veliki. Ime grada potječe od akadskog Bab Ilim, što se obično tumači kao vrata Boga. Pisari su koristili i sumeranski ekvivalent tog imena, Kadingira. S vremenom na grčkom jeziku grad je nazvan Babilon. U to vrijeme Babilon još nije bio važno središte. Bio je to samo mali grad pod vlašću većih kraljevstava. Kada je Akadsko carstvo palo, područje je došlo pod vlast treće dinastije Ura, države koja je vladala velikim dijelom južne Mezopotamije. Pod kraljevima Ura, Babilon se koristio kao pokrajinsko središte. Postojali su službenici koji su upravljali porezima, zemljom, radnicima i proizvodnjom. Zbog toga se grad postupno navikavao na organizirano upravljanje, što će biti važno za njegovu buduću snagu. Veliku ulogu imala je i lokacija Babilona. Grad se nalazio blizu Eufrata i bio je povezan s mnogim irigacijskim kanalima. Ti kanali su dovodili vodu na polja i služili kao putovi za čamce, proizvode i ljude. Babilon je također bio blizu ruta koje povezuju južnu Mezopotamiju s područjima na sjeveru. Zbog toga su žitarice, stoka, drvo, metal, tkanine i drugi proizvodi kojima su trgovci trgovali lako stizali u grad. Ipak, Babilon je isprva zaostajao za poznatijim gradovima poput Ura, Uruka, Nipura, Isina i Larse. Ovi gradovi su već imali drevne hramove, prostrana zemljišta i dugu tradiciju vladavine. Situacija se promijenila kada je pala treća dinastija Ura krajem 21. stoljeća prije Krista. Kraljevstvo je oslabilo zbog unutarnjih nemira, problema s hranom, ulaska Amoričana i napada Elama s istoka. Godine 2004. prve krst, vojska Elama napala je grad Ur. Stari centar moći je pao i Mezopotamija se podijelila na mnoga mala kraljevstva. Među onima koji su se borili za kontrolu bili su Isin i Larsa na jugu, Ešnuna na istoku, Mari u središnjem dijelu Eufrata i Asirija na sjeveru. Ta kraljevstva su se borila za plodnu zemlju, kanale, trgovačke rute i važne gradove. U sred tog kaosa Babilon je dobio priliku da postane neovisan. Godine 1894. prve kršti, jedan amoritski vođa, Sumu Abum, obično se smatra osnivačem prve dinastije Babilona. Amoriti su bili skupine koje su govorile semitskim jezikom i dugo su se selile i naseljavale u raznim dijelovima Mezopotamije. Pod vlašću Sumua Abuma teritorij Babilona još nije bio širok. Susjedna kraljevstva su još uvijek bila moćnija. Ipak, grad je zadržao vlastitu upravu, a sljedeći kraljevi su postupno širili njegovu kontrolu na okolna naselja i polja. Najveća promjena dogodila se 1792. godine prije Krista, kada je Hamurabi postao kralj. Hamurabi je bio 6. vladar prve babilonske dinastije. Kad je zašao na prijestolje, njegovo kraljevstvo još nije bilo carstvo. Babilon je bio samo jedno od mnogih država kojima su vladale amoritske dinastije. Larsa je kontrolirala veći dio južne Mezopotamije. Ešnunah je bila moćna na istoku, dok je Mari bio važno trgovačko središte na Eufratu. Na sjeveru je Asirija imala vlastitu snagu i interese. U prvom dijelu svoje vladavine Hamurabi nije odmah započeo široka osvajanja. Prvo je odlučio učvrstiti svoje kraljevstvo. Hamurabi je dao izgraditi i popraviti kanale koji su dovodili vodu na polja. Kanali su bili važni jer je u južnoj Mezopotamiji padalo malo kiše. Kada bi dinastija zanemarila ili oštetila kanale, protok vode bi bio ugrožen. Moglo bi doći do isušivanja usjeva ili poplave cijelih poljoprivrednih površina. Hamurabi je također uredio prikupljanje poreza, upravljanje provincijama, održavanje zidina i nadzor trgovačkih ruta. Na taj način Babilon je imao dovoljno hrane, bogatstva, ljudi i vojnika za veće vojne pohode. Nije se oslanjao samo na ratovanje. Hamurabi je također sklapao saveze s drugim kraljevima kada mu je to bilo korisno. No savezi se mijenjaju, sve ovisi o okolnostima.
Nekadašnji saveznik može postati neprijatelj kada se promijeni ravnoteža moći. U kasnijem dijelu svoje vladavine, Hamurabi je uzastopno djelovao protiv suparnika Babilona. Prvo je srušio Larsal, 1763. godine prije Krista. Zbog toga su važni gradovi i prostrana polja južne Mezopotamije došli pod vlast Babilona, uključujući područja oko Ura i Uruka. Nakon toga, Hamurabi se suočio s Ešnunom i drugim silama, na istoku i sjeveru. Imao je također sukob s Marijem, gradom s kojim je prethodno bio saveznik. Hamurabi je osvojio Mari i kasnije uništio veći dio tog grada. S padom Marija, Babilon je preuzeo kontrolu nad važnom rutom koja prolazi uz Eufrat prema Siriji i drugim dijelovima Bliskog istoka. U samo nekoliko godina, Hamurabi je preobrazio Babilon iz drugorazrednog kraljevstva u najmoćniju državu u velikom dijelu Mezopotamije. Njegov utjecaj se proširio od zemalja blizu Perzijskog zaljeva do središnjeg dijela Eufrata. Hamurabi nije izravno upravljao svakim gradom svaki dan. Koristio je guvernere, suce, službenike, pisare i lokalne vođe. Službenici su slali izvještaje o porezima, žetvi, kanalima, sudskim slučajevima i stanju radnika. Pisari su postali važni jer su oni vodili zapise na glinenim pločicama. Bilježili su ugovore, dugove, brakove, nasljedstva, prodaju zemljišta, plaće, poreze i kraljeve naredbe. Kako je kraljevstvo jačalo, rasla je i važnost zaštitničkog boga Babilona, Marduka. Svaki veliki grad u Mezopotamiji imao je glavnog boga koji se smatrao njegovim zaštitnikom. Kako je Babilon jačao, rasla je i važnost Marduka u religiji regije. Marduk nije odmah postao najviši bog u svim tradicijama, no uspjeh Babilona dao njegovom kultu širi utjecaj. U kasnijim vremenima Marduk će biti priznat kao glavni bog babilonske religije. Kraljevi su također koristili religiju kako bi opravdali svoje pravo na vladanje. Hamurabi je prikazan kao vladar kojeg su bogovi izabrali da održava red, štiti kraljevstvo i pruža pravdu. Hamurabi je najpoznatiji po zbirci zakona urezanih na velikom kamenitom spomeniku. To nije bio prvi zakonik u povijesti, jer postoje i starije zbirke zakona iz Mezopotamije. Međutim, to je jedan od najdužih i najpotpunijih drevnih pravnih tekstova koji su preživjeli. Zakoni obuhvaćaju dugove, zemlju, trgovinu, obitelj, brak, rad, plaće, ozljede, krađu i druge sporove. Zakoni također pokazuju da svi ljudi nisu bili jednako tretirani. 3 pravna statusa često se pojavljuju u zakonima: Avilum, Muskenum i Vardum. Avilum je slobodan čovjek s punim pravnim statusom. To mogu biti vlasnici zemlje, službenici, bogati trgovci, vojnici i drugi priznati članovi društva. Muskenum je također slobodan čovjek, ali njegov status i zaštita pod zakonom su drugačiji. Točan položaj svakog muskenuma nije uvijek jasan, ali ih se često povezuje s ljudima koji ovise o palači ili rade na zemljištu pod kraljevom kontrolom. Vardum je naziv za muškog roba, dok je Amtum uobičajen naziv za žensku robinju. Osoba može postati rob zbog zarobljavanja u ratu, duga, rođenja u robovskoj obitelji ili drugih okolnosti priznatih zakonom. Robovi se smatraju imovinom i mogu se prodavati ili prenositi drugom gospodaru. Međutim, njihov položaj je složeniji od jednostavne tvrdnje da nemaju nikakva prava. Neki robovi su se mogli ženiti, baviti poslovanjem, mogli su štedjeti i kupiti svoju slobodu. Postojali su i zakoni o bijegu, oslobađanju i djeci robova. Ipak, njihov je status ostao vrlo nizak. Kada bi rob bio povrijeđen, odšteta ili kazna često su se temeljile na gubitku ili šteti koju je pretrpio njegov gospodar. Kazne također nisu bile iste za svaku osobu. Kazna se mogla mijenjati ovisno o statusu žrtve i počinitelja. Naknada za štetu nanesenu osobi višeg statusa bila je veća, dok je vrijednost bila niža ako je žrtva bio rob. Ovdje se vidi da Hamurabijevi zakoni nisu temeljeni na modernoj ideji da su svi jednaki pred zakonom. Cilj tih zakona bio je održati red u društvu koje je jasno podijeljeno prema bogatstvu, zanimanju, spolu i statusu. Obitelj je također bio važna u životu Babilonaca. Obično je muškarac bio priznat kao glava kućanstva. On je imao glavnu moć nad imovinom, poslom, brakom i budućnošću svoje djece. Žene su također imale određena prava,
posebno u obiteljima koje su imale imovinu. Mogli su primati nasljedstvo, imati miraz, posjedovati zemlju, voditi posao, davati zajmove i pojavljivati se na sudu. Neke žene su služile kao svećenice u hramovima. Neke od njih potjecale su iz bogatih obitelji i imale su vlastitu zemlju, kuću, radnike i posao. Ipak, većinu politike, vojske i javnog vodstva i dalje su kontrolirali muškarci. Hramovi nisu bili samo mjesta za bogoslužje. Oni su također bili velike ekonomske institucije. Posjedovali su zemlju, stoku, skladišta, radionice i radnike. Neki hramovi su također davali zajmove i primali darove od ljudi. Pod vlašću Hamurabija, Babilon je ujedinio moć palače, hrama, vojske, trgovine i organiziranog pisarstva. Nekadašnji mali grad postao je prijestolnica najmoćnijeg kraljevstva u Mezopotamiji, ali novo carstvo je uvelike ovisilo o sposobnosti i autoritetu Hamurabija. Nakon njegove smrti, sljedeći kraljevi suočili su se s pobunama, napadima, gubitkom teritorija i postupnim slabljenjem kraljevstva koje je on izgradio. Jedno od najpoznatijih nasljeđa Hamurabija je zbirka zakona urezanih na velikom kamenitom spomeniku. Sadrži više od 200 pravnih odluka o zemljištu, poslovanju, dugovima, radu, obitelji, krađi i drugim sporovima. Na vrhu spomenika prikazan je Hamurabi pred Šamašem, bogom sunca i pravde. Ova slika pokazuje da moć kralja i provođenje zakona imaju blagoslov bogova. Ovo nije prva zbirka zakona u Mezopotamiji. Postoje stariji zakoni koji su nastali prije Hamurabijevog vremena. Ipak, ovo je jedan od najdužih i najbolje sačuvanih pravnih tekstova iz antičkog doba. Kazne također nisu bile jednake za sve. Presuda je ovisila o statusu počinitelja i žrtve. U nekim slučajevima primjenjivalo se načelo oko za oko, osobito kada su obje strane bile jednakog statusa. U drugim slučajevima izricala se novčana kazna ili odšteta. Postojala su i pravila za udovice, siročad, poljoprivrednike, radnike i osobe s dugovima. Cilj zakona bio je održavanje reda i jačanje autoriteta kralja u cijelom kraljevstvu. Osim zakona, Babilon se dugo povezivao i sa kontroverznom pričom o takozvanoj hramskoj prostituciji. Grčki povjesničar Herodot napisao je da je svaka babilonska žena morala barem jednom imati spolni odnos sa strancem u hramu jedne božice. Ova priča je pomogla u stvaranju slike Babilona kao grada luksuza i grijeha. Ne postoji jasan arheološki ili pisani dokaz koji potvrđuje da je postojala organizirana prostitucija u hramovima, u kojoj su sudjelovale sve žene u Babilonu. Postojale su žene koje su služile kao svećenice u hramovima Ištar i drugih bogova. Međutim, nije jasno jesu li njihovi rituali uključivali doslovne seksualne aktivnosti. Moguće je da su neki grčki pisci pogrešno protumačili ili preuveličali ceremonije povezane s plodnošću, glazbom, plesom i simboličnim vjenčanjem bogova. Ipak, priča se proširila kroz razna djela i postala dio loše reputacije Babilona u kasnijim vremenima. Nakon smrti Hamurabija, 1750. godine prije Krista, njegov sin Samsoe-Luna naslijedio je golemo kraljevstvo. Međutim, teže je održati carstvo nego ga osvojiti. Pobunili su se neki gradovi u južnoj Mezopotamiji, uključujući Larsu i Uruk. Zbog ratova i pobuna, Babilon je izgubio velik dio juga. Istovremeno, Asirija je na sjeveru počela jačati. U zapisima se također pojavljuju Kasaiti, skupine koje su došle iz planina istočno od Mezopotamije. U početku su bili poznati kao vojnici, radnici i napadači. Kasnije, naselili su se u Babiloniji i postali aktivniji u politici regije. Teritorij prve babilonske dinastije nastavio se smanjivati. Oko 1595. godine prve kršći, kralj Hetita Mursili I napao je grad. Hetiti su potjecali iz Anadolije, velikog područja koje je danas dio Turske. Hetitska vojska brzo je napala i opljačkala Babilon. Završila je vladavina dinastije koju su započeli Amoriti, a tada ju je vodio posljednji kralj Sam Suditana. Hetiti se nisu zadržali u Babilonu. Vratili su se u Anadoliju nakon što su uzeli svoj plijen. Odlaskom su ostavili Babilon bez stabilne vlasti, što je omogućilo Kasetima da preuzmu kontrolu nad Babilonijom. Umjesto da unište kulturu grada, kačitski kraljevi prihvatili su akadijski jezik, religiju i način upravljanja Babilonaca. Ponovno su izgradili hramove i podržali štovanje Marduka.
S vremenom su i Kačiti postali dio babilonske kulture. Njihova dinastija bila je najdugovječnija koja je vladala Babilonijom i trajala je više od 400 godina. U to vrijeme Babilon je uspostavio odnose s Egiptom, Hetitskim carstvom, Asirijom i drugim velikim kraljevstvima. U pismima pronađenim u Egiptu, kraljevi Babilona i faraon nazivaju jedni druge ravnopravnim velikim kraljevima. Ovo pokazuje da je Babilon i dalje bio važna sila u svijetu brončanog doba. Međutim, do kasnog 13. stoljeća preče Krišći, Asirija je jačala. U vrijeme Tukulti Ninurte I, Asirija je porazila kasitskog kralja Kaštilijaša IV i privremeno osvojila Babilon. Kačitska dinastija se još uspjela oporaviti, ali nikada nije u potpunosti povratila svoju nekadašnju moć. Godine 1155. prve krsto, Elam je napao Babiloniju. Osvajači su odnijeli u grad Suzu mnogo blaga i svetih kipova, uključujući i kip Marduka. Ovdje je konačno završila vladavina Kasita. U narednim stoljećima dinastije su se izmjenjivale u Babilonu. Bilo je razdoblja kada se grad oporavio, ali često je bio uhvaćen u sukobima lokalnih vladara, Aramejaca, Kaldijaca, Elamita i Asiraca. Do 8. stoljeća prve krstu, Asirija je postala najmoćnije carstvo u regiji. Tiglat-Pileser III je postupno podredio Babiloniju svojoj vlasti. Godine 729. prve krstu, on je osobno preuzeo titulu kralja Babilona. Babilon je ostao sveti grad, ali mu je sloboda bila ograničena. Kad god bi se Babilonci pobunili, Asirija bi slala vojsku kako bi ponovno uspostavila kontrolu. Najstroža kazna stigla je pod vlašću Senaheriba. Nakon niza pobuna, asirijska vojska napala je i uništila Babilon 689. godine prije Krista. Zgrade su srušene, blago je opljačkano, a velik dio grada uništen. Mnogi ljudi u Mezopotamiji bili su ljuti i uplašeni zbog onoga što je učinio Senaherib, jer se Babilon još uvijek smatrao svetim središtem. Zbog toga je njegov sin Esarhadon pokušao popraviti odnose s gradom. Esarhadon je ponovno izgradio Babilon i obnovio hramove i vratio štovanje Marduka. Prije nego što je umro, postavio je svog sina Ašurbanipala za kralja Asirije, dok je drugog sina, Šamaš Šukina, postavio za kralja Babilona. Izgledalo je da su dvojica braće ravnopravna, ali Asirija je i dalje kontrolirala vojsku, novac i ključne odluke. Zbog toga se Šamaš Šukim pobunio 652. godine prije Krista. Zatražio je pomoć od Kaldijaca, Aramejaca, Arapa i Elamita kako bi vratio slobodu Babilonu. Rat je trajao nekoliko godina, ali vojska Ašurbanipala bila je jača. Godine 648. prije Krista, Babilon je ponovno pao nakon duge opsade. Asirija je vratila izravnu kontrolu nad gradom i okolicom. Odabrali su vođe kojima je bilo dopušteno vladati tamo. Ipak, vladavina Asirije neće dugo potrajati. U drugoj polovici 7. stoljeća prije Krista, carstvo koje je dugo kontroliralo Bliski istok počelo je slabiti. Slabljenje Asirije ponovno će pružiti Babilonu priliku da se uzdigne i da stvori carstvo slavnije od svih prethodnih. Godine 626. prije Krista, kaldejski vođa Nabopolassar predvodio je ustanak protiv Asirije. Protjerao je asirske vojnike i proglasio se kraljem. Ovdje započinje novo Babilonsko carstvo. Nabopolassar je sklopio savez s Medicima. To je bila moćna skupina s područja današnjeg Irana. Zajedno su napali Asiriju godine 612. prije Krista. Pala je Niniva, glavni grad Asirskog carstva. Nakon uništenja starog neprijatelja, Babilon je ponovno postao najmoćnija sila u Mezopotamiji. Nakon smrti Nabopolassara 605. prije Krista, naslijedio ga je njegov sin Nabukodonosor II. Pod njegovim vodstvom novo Babilonsko carstvo dosegnulo je vrhunac svoje moći. Nabukodonosor je proširio kontrolu Babilona na Levant, regiju koja danas obuhvaća Siriju, Libanon, Izrael, Palestinu i Jordan. Jedno od kraljevstava koje je osvojio bila je Judeja, čiji je glavni grad bio Jeruzalem. Godine 597. prema krstu, Jeruzalem se predao nakon što ga je opsjela babilonska vojska. Nabukodonosor je zamijenio kralja i odveo nekoliko članova kraljevske obitelji u Babilon, službenike, vojnike, svećenike i vješte radnike. Postavio je Sedekiju za novog kralja. No kasnije se Sedekija pobunio i nadao se pomoći Egipta. Babilon je ponovno opsio Jeruzalem. Godine 587. ili 586. preda krsti. Grad je pao, hram i palača su spaljeni, zidovi su srušeni, a mnogi stanovnici su odvedeni u izgnanstvo. Ovaj događaj je u židovskoj tradiciji poznat kao babilonsko izgnanstvo. To je imalo veliki utjecaj na njihovu povijest, religiju i identitet kao naroda.
Dok je Nabukodonosor širio carstvo, mijenjao je i sam grad Babilon. Dao je izgraditi hramove, palače, ceste, kanale i snažne zidine. Zbog ovih opsežnih programa, Babilon je postao jedan od najvećih i najraskošnijih gradova starog svijeta. Jedan od najpoznatijih ulaza bio je Ištarina vrata. Bila su prekrivena intenzivno plavim glaziranim ciglama i ukrašena slikama lavova, bikova i neobičnih zmajeva. Od vrata je prolazila procesijska staza koja je vodila prema vjerskom središtu grada. Tamo se nalazila i Esagila, glavni hram boga Marduka. U blizini je stajao Etemenanki, golemi zigurat ili hram s više katova. Mnogi znanstvenici povezuju ovo mjesto s podrijetlom priče o Babilonskoj kuli, iako nije izravno dokazano da se radi o istoj građevini iz priče. Viseći vrtovi Babilona također se povezuju s Nabukodonosorom, koji su ubrojeni među 7 svjetskih čuda starog svijeta. Prema kasnijoj priči, kralj je navodno dao izgraditi vrtove za svoju suprugu, koja je čeznula za zelenim planinama svoje domovine. Međutim, još uvijek nema jasnih arheoloških dokaza koji potvrđuju da su viseći vrtovi bili u Babilonu. Također, nema jasnog spominjanja u preostalim natpisima Nabukodonosora. Zbog toga neki istraživači sumnjaju da su možda bili negdje drugdje, a ne kod Nabukodonosora. Povezuju vrt s izvorom priče, pa je to ostala jedna od najvećih zagonetki o drevnom Babilonu. Nabukodonosor je vladao više od 4 desetljeća. Nakon njegove smrti, 562. godine prije Krista, kraljevi su se brzo izmjenjivali. U samo nekoliko godina došlo je do državnih udara i ubojstava unutar palače. Godine 556. prije Krista, Nabonid je postao kralj. Nije bio izravno iz obitelji Nabukodonosora. Bio je blizak štovanju boga Sina, boga mjeseca. Dao je veliku podršku njegovim hramovima. Nabonid je također dugo boravio u Tajmi, oazi u sjevernoj Arabiji. Dok je bio odsutan iz Babilona, njegov sin Belšacar upravljao je mnogim poslovima kraljevstva. Budući da Nabonid osobno nije obavljao važne rituale za Marduka, napetost između kralja i nekih moćnih svećenika u Babilonu se produbila. U međuvremenu, Perzijsko carstvo se brzo širilo na istoku pod vlašću Kira Velikog. Kir je već osvojio Mediju i Lidiju prije nego što se okrenuo prema Babilonu. Godine 539. pre Kršći, Perzijanci su porazili Nabonidovu vojsku u blizini Opisa. Nakon toga, Kirova vojska ušla je u Babilon bez velike bitke unutar grada. Priča o preusmjeravanju Eufrata potječe iz kasnijih izvještaja i nije jasno potvrđena suvremenim zapisima. Kiro je sebe prikazivao kao onoga koji vraća red. Poštovao je hramove i podržavao štovanje lokalnih bogova. Vraćene su i neke svete statue koje je Nabonid donio u Babilon iz drugih gradova. U svojoj službenoj natpisu Kiro je izjavio da ga je Marduk prihvatio kao legitimnog kralja. Ovako poštovanje lokalne tradicije pomoglo je da ga prihvate svećenici i gradski dužnosnici. Godine 539. prvog krst, Neobabilonsko carstvo je završilo i Babilon je postao dio Perzijskog carstva. Važnost Babilona nije odmah nestala. Postao je bogato središte trgovine, uprave, religije i učenja pod Perzijancima. Međutim, ovdje više nije bilo glavnog središta moći cijelog carstva. Godine 331. pre Krsti, Aleksandar Veliki je porazio perzijskog kralja Darija III. Aleksandar je bio prihvaćen u Babilonu i poštovao je lokalne tradicije. Planirao je obnoviti nekoliko hramova i učiniti grad važnim središtem svog golemog carstva. Veliki plan Aleksandra nije se ostvario. Godine 323. prvo Krsti umro je u Babilonu u dobi od 32 godine. Nakon toga, njegovi su se generali borili za osvajanja koje je ostvario. Babilon je pripao Seleukitskom carstvu. Međutim, Seleuk I je osnovao novi grad Seleukiju na rijeci Tigris. Službenici, trgovci i stanovnici Babilona postupno su se preselili tamo. Neki hramovi su se i dalje koristili dugi niz godina. Babilonski znanstvenici su također nastavili bilježiti kretanja planeta, pomrčine, cijene proizvoda i važne događaje. Ali kako su se trgovina i uprava preselili u nove gradove, broj stanovnika Babilona se postupno smanjivao. Kanali, zgrade i hramovi su bili zapušteni. Ljudi su također uzimali stare cigle kako bi ih koristili za druge građevine. Babilon nije nestao preko noći. Polako je slabio tijekom mnogih stoljeća, dok nije postao pust, umjesto ruševina. Ipak, njegovo ime nije potpuno nestalo. Babilon je sačuvan na glinenim pločicama, arheološkim ostacima i pričama u raznim religijama i kulturama. Babilon je započeo kao malo naselje.
Postao je prijestolnica kraljeva, dom velikih hramova, središte zakona i znanja te simbol moći. Ali njegova povijest također pokazuje da čak i najbogatiji i najjači grad može oslabiti kada se trgovina premjesti. Vlada se promijenila i pojavila su se nova središta moći. Iako je drevni grad nestao, utjecaj Babilona je ostao. Zakoni, književnost, astronomski zapisi, njegove građevine i legende i dalje oblikuju način na koji razumijemo prve civilizacije svijeta.